Ljubica i Branimir Zrilić roditelji su 5 djece. Prije gotovo 6 godina njihovom najmlađem djetetu, malenoj Petri, koja je tada imala svega 6,5 godina, liječnici su otkrili tešku bolest. Poslani smo u klinički bolnički centar Rebro, gdje smo započeli s kemoterapijama, operacijama, zračenjima, terapijama s jodom. Nažalost, bolest je i dalje prisutna i mi moramo tražiti neko rješenje. Surađujemo s našim liječnicima, nećemo odustati od liječenja u Zagrebu, ali isto tako ne možemo u nedogled čekati, tražimo rješenje. S obzirom da Petra više ne može ići na kemoterapiju, kojih je u svom mladom životu primila više od 40, rješenje bi bilo imunoterapija, pomoću koje bi se Petrino tijelo samo izborilo protiv opake bolesti. Roditelji su u kontaktu s klinikama u Njemačkoj i Švicarskoj i ne žele čekati posljednji trenutak. Imam pozitivna iskustva drugih roditelja, djece koje su bila u daleko lošijoj situaciji, danas su živa i zdrava. Petrina dijagnoza je neuroblastom nadbubrežne žlijezde, a bolest je sada prisutna u nozi i zdjelici. Teške su to riječi u životu jedne lijepe djevojčice. Petrina želja je biti što dalje od kamera i javnosti. Njezine zanimacije i njezini snovi pravi su tineđerski, a san njezinih roditelja samo je jedan, da njihovo dijete ozdravi. Živimo skromno. Skromno, mene to i ne zanima, mene nikakav luksuz ne zanima u životu. Jedno želim da je ovo malo, ako se ikako može da je spasim se, a znam i drugi ljudi imaju probleme slične, svak se muči na svoj način. Ovi skromni ljudi 5 su djece podignuli od Branimirove plaće od 3.800 kuna. Kao invalid Domovinskog rata imao je još 114 kuna. Supruga je radila na pola radnog vremena, no kada se Petra razboljela, otišla je na bolovanje. S takvim prihodima financiraju i troškove za vrijeme liječenja u Zagrebu. Sve je bila na našim plećama. Ona je bila jedan non stop u Zagrebu. Ona je u ovih 5 godina možda je kući bila 20% vremena. Za liječenje imunoterapijom nemaju novca. Zbog toga je u Zadru i pokrenuta akcija prikupljanja novca za liječenje. Uključili su se mnogi. Do sada je prikupljeno 450.000 kuna, a potrebno je još toliko kako bi Petra započela terapije. U akciji sudjeluje i Petrina škola, a ravnatelj je pozvao i sve druge škole u Hrvatskoj na prikupljanje sredstava. Petra je jedna vrlo živahna, draga i ono što bi rekli motivirana učenica. Znate, ona se bori za svaku ocjenu i upravo na takav način ona pruža jedan snažan primjer svim ostalim učenicima. Omiljena je i među učiteljima i u svom razredu. Iako je kraj nastavne godine, pomoć treba prikupiti odmah, jer liječenje treba početi što prije. Petrini roditelji zahvalni su svima koji sudjeluju, no njihove misli usmjerene su na borbu s vremenom. A svi koji njihovu priču poznaju, nadaju se da će ovo dijete i njezini roditelji tu borbu s vremenom i opakom bolešću i dobiti.